Evo, pozdrav svima. Drago mi da se vidimo u našem sad već redovitom druženju Crane Branch. Crane kao institucija, kasnije ćete čuti malo više o tome. Drago mi je da smo postali prepoznati i da se trudimo poboljšati taj naš ekosistem od kojeg svi živimo i u kojem svi radimo. Naše institucije neke su malo zaspale, neću ih puno kritizirati, ali drago mi da je Crane došao uzbok, doslovce uzbok, već po nekim stvarima i HGK-u i HUP-u, koji imaju daleko veće budžete, 100 puta veće budžete, pa se opet naš glas čuje i probamo te neke poduzetničke probleme približiti onima koji su za to zaduženi. Hrvo je jedan od osnivača Crane-a. Kada je to bilo, 2007? 2008. Dobro. Ja sam u Crane-u od 2011. i nadam se da tu vidim i dobrih potencijalnih članova Crane-a i to je recimo jedan od ciljeva ovakvih skupova da se što više poduzetnika uključi, jer pričaju svi o poslovnim anđelima, svi pričaju o start-upovima. Dosta tu magle. I znači mi se trudimo da tu maglu malo razrijedimo i da se prave investicije počnu događati, ali za investicije puno toga treba. Znači, jedna od stvari zašto nema investicija je i naš ekosistem. Puno toga ne štima, od birokracije do kompliciranog načina za poduzetnika poslovanja, ali evo, mi smo optimisti, trudimo se. Mogu vam reći ko nije danas čuo, danas je napravljena moja investicija, 20.000 eura u projekt UltiJack. Znači, pokazujemo svojim primjerom, ove godine smo imali dosta investicija, o toga će isto Tomislav reći malo kasnije. Tako da evo, nadam se da idemo dalje svi skupa. Podržale su nas brojne institucije, mogu samo tu reći, pozdravljam i predstavnika ureda predsjednice Domagoja Juričića. Ured predsjednice, može jedan pljesak za njega. Znači, evo, moram reći neke stvari. Ured predsjednice je prepoznao važnost start-upa i predsjednica kao takva jako puno promovira start-upove, promovira poduzetništvo i drago mi da Crane može sudjelovati u gospodarskom vijeću i dati svoje neke primjere koji su konkretni. Imamo tu i Darka Lijovića, predsjednika uprave Hamag Bikra. Hamag Bikra je jako važna institucija za nas poduzetnike, jer to je konkretna institucija koja daje potpore i koja direktno i mečira ulaganja i u budućnosti će, vjerujem, imati još i važniju ulogu u cijelom tom sistemu. I sad za damu koju sam trebao na prvom, jedan pljesak za Maju Pokrovac. Savjetnicu ministra poduzetništva i obrta, koja je tu isto od početka i stvarno je jako, jako od koristi u približavanju tih nekih dnevnih problema u te više sfere na kojima se odlučuje. Tako da evo, drago mi da ste svi skupa. Ovdje Tomislav će vam sad malo prezentirati što smo ove godine napravili u Crane-u, a nakon toga naša zvijezda večeri, Hrvoje Prpić. To je to. Crane želi okupljati poduzetnike koji onda uče kako investirati. Ja sam isto taj jedan koji sam učio sad. Za početak, još jedan lijep pozdrav svima od mene. Ja ću kratko sumirati stvari kojima se Crane bavi ove godine. S obzirom na to da ste vjerojatno svi gladni, da se večera hladi, naglasit ću samo najbitnije stvari i one koje se dogodile nedavno. Podijelio bih to u tri skupine. Prva je znači nekakva međunarodna suradnja, druga skupina bi bila nekakva suradnja unutar Hrvatske i treća stvar su naravno one glavne aktivnosti kojima se Crane bavi, a to su investicije. Pod međunarodno, Crane zapravo već duže vrijeme surađuje sa Europskom mrežom poslovnih anđela, a ove godine ta suradnja došla na jednu skroz novu razinu. Ove godine Crane je postao međunarodni, to jest nacionalni, organizacija nacionalni vojitelj u Europskoj mreži poslovnih anđela, isto tako u globalnoj mreži poslovnih anđela. Što to znači za nas? To znači da smo dobili direktnu suradnju sa brojnim mentorima iz Europe. Među njih bi spomenuo i recimo Paola Andreza, predsjednika emeritusa Europske mreže poslovnih anđela, koji je u Portugalu među prvima osmislio model za uvođenje poreznih olakšica za poslovne anđele i on je primjer osobe od kojeg možemo svi učiti. Isto tako tu je bio i Baybars Altuntas, predsjednik Turske mreže poslovnih anđela, koja trenutno Europskoj uniji vodi po poreznim olakšicama, znači kod njih je porezna olakšica čak 75%. Članovi Crane-a ove godine su čak 2 puta podsjetili Grčku, sudjelovali su tako u osnivanju
Jadransko-jonske mreže poslovnih anđela i na Pačino konferenciji gdje su sudjelovali kao mentori i žiri. Isto tako, kreni uključeni u suradnju s ABC akceleratorom u obliku mentoriranja njihovim polaznicima. Što se tiče same suradnje u Hrvatskoj, ove godine Kren je ušao u Vijeće za gospodarska pitanja predsjednice Republike, ovo što je Davorin već spomenuo. Isto tako, postojeća suradnja sa Ministarstvom poduzetništva i obrta i agencijom HAMAG BICRO ove godine još jače nego ikad prije. Isto tako, veselimo se i budućoj suradnji koja nas očekuje. Započeta ove godine suradnje sa gradom Zagrebom i to se najviše zapravo osjetilo na konferenciji Zagreb Connect, gdje je Kren bio jedan od partnera i Davorin Štetner uključio se i kao moderator na jednom od panela. Velika važnost prepoznate zapravo među studentima i tu ovdje se uklapa cijela ona priča oko izgradnje ekosustava, jer je vrlo bitno početi sa ljudima dok su još vrlo mladi i usmjeriti ih prema poduzetništvu. Tako je pokrenuta suradnja sa veleučilištem VERN, na kojoj su držene dvije startup srijede i sa brojnim studentskim organizacijama među kojima mogu izdvojiti e-student, gdje su članovi Krena sudjelovali kao mentori, kao predavači, kao članovi žirija u raznim studentskim startup natjecanjima. Isto tako, aktivnosti Krena ne staju samo u Zagrebu, već djelujemo i na području cijele Hrvatske. Tako je pokrenuta suradnja i sa sveučilištem Jure Dobrile u Puli, gdje se sudjelovalo nekoliko konferencija, a u ožujku 2016. očekuje nas i startup srijeda u Puli. I sad onaj zadnji dio, znači investicije, nekakve aktivnosti članova. Članovi su ove godine sudjelovali na preko 50 konferencija, ne samo u Hrvatskoj, nego i po Europi. Investirano je u čak 4 startupa i taj iznos seže do 600.000 kuna. I tu bi naglasio da zapravo do sad, od početka Krena, investirano je u 2 startupa i radi se o cifri od preko 20 milijuna kuna. Isto tako, samo ove godine održana je čak 13 startup srijeda, gdje su poduzetnici, investitori i svi zainteresirani za startup tematiku mogli direktno učiti od pozitivnih primjera i od ljudi koji su stvarno nešto postigli i žele to znanje preneti dalje. Eto, to je ukratko od mene. Hvala svima na pažnji i sad bi najavio Roja Prpića i njegovu prezentaciju. Dakle, iz početka, dobar dan svima. Moje ime je Hrvoje Prpić, za one koji me ne poznaju. Danas bih vam htio reći nešto malo više o planovima Krena za budućnost. Prije što krenem, rado bih se vratio na par rečenica kako uopće Kren nastao. Dakle, Kren je nastao 2008. Osnivači Krena su bili Poteza Ventures, evo imamo Maju, suprugu od Jonathana Coopera. Njihov cilj je bio osnažiti ekosustav hrvatske start-upova kako bi imali uopće gdje investirati. To je bio jedan VC fond koji u to doba tražio start-upe, međutim start-upa uopće nije bilo. Initium, jedna tvrtka softverska mala koja je vjerojatno u cijeloj toj priči našla neko mjesto, tražila neko mjesto za edukaciju. Agencija za promicanje izvoza i ulaganja koja je u tome svemu tražila nekakvu mogućnost povećanja tog cijelog sustava startupa i dva poslovna anđela, Damir Sabol i ja. Kak je Tomislav izgovorio već malo prije, dakle do 2015. članovi Krena su uložili oko 20 milijuna kuna. Međutim, jedna vrlo bitna stvar, novinari će vas najčešće pitati, odnosno nas, koliko ste vi skupa uložili. Uložili smo 20 milijuna kuna, međutim to je brojka koja je daleko iznad naših mogućnosti i vjerujem da će se daleko, daleko smanjivati. Ne povećavati, nego smanjivati. Jer cilj poslovnih anđela nije ulagati tako velike iznose, nego u stvari širiti broj start-upova i povećavati njihov broj sa puno manjim ulaganjima, a sa puno više edukacije nego što smo to do sada činili. Dakle, od 2008. do danas smo puno pametniji i naše ulaganja će biti puno niža nego što su bila tada. A objasnit ću kroz prezentaciju i zašto. Znači, naš cilj Krena, budući je da proizvodimo, da Hrvatska proizvodi oko 80 startupa godišnje. Možda vam se to čini nekima malo, nekima puno, ali vidjet ćete o kakvim se brojkama radi opet malo kasnije. Znači, svijet startupa je jedna džungla. Kad startupi ulaze na tržište, oni su u stvari u jednoj džungli i traže izlaz iz tog cijelog svijeta. U tom prvom trenutku ništa im nije jasno, niti gdje će naći hranu, niti u kojem smjeru izlaz, da li je tamo, niti šta trebaju činiti da bi uopće došli do izlaza. Neki startupi u Hrvatskoj uspjeli su sami postići i izaći iz te džungle bez ičije pomoći. Međutim, ono što mi želimo kao poslovni anđeli je dati im nekakve
puteve, nekakve natuknice, šta i kako činiti. 9 od 10 startupa ne preživi u toj cijeloj priči. Otprilike i 7 završi kao ovaj naš primjer ovoga na slici. 2 uspiju sagraditi nekakvu kolibu u toj džungli, naučiti kako se hraniti i zauvijek ostanu u toj džungli, ovoga, stvarajući nekakav sitan prihod i preživljavajući. A 1 od njih 10 uspije izaći i taj 1 od 10 je u stvari naš cilj, ono što mi tražimo. Ništa drugo ne želimo, nego samo da taj 1 od 10 preživi. I naravno, povećati taj broj koliko je god moguće. Ono što možemo napraviti tim startupima pomoći je da im damo nekakav novac. Novac je nekakva hrana u toj džungli. Možemo mi skupa sa njima hodati skroz do izlaza iz džungle, ukazivati im na puteve, davati im novac kroz cijeli taj, odnosno hranu, kroz cijeli taj put. Međutim, ako ćemo to činiti, daleko ćemo biti od cilja onih 80 startupa godišnje. Jer nas poslovnih anđela nema dovoljno da bi mogli sa svakim od njih hodati do kraja. Naš cilj u stvari im dati nekakve kit za preživljavanje, dati im nekakve upute, dati im možda hrane na početku i reći vaš sljedeći korak je u onom smjeru. A taj sljedeći korak je u stvari prva stanica, odnosno nekakvi predakceleratorski program. U tom predakceleratorskom programu oni uče kako od svoje ideje oblikovati nekakav poslovni model, kako ispitati tržište, kako napraviti savršenu prezentaciju. Danas imamo jedan jedini predakceleratorski program u Hrvatskoj, to je Founder Institute, i njegova cijena koju plaćaju startupi je otprilike 4000 kuna. Zapamtite taj podatak jer ćete vidjeti kako teče cijela dalje priča nakon toga. Druga stanica su akceleratori. U regiji imamo ZIP u Zagrebu, imamo ABC akcelerator u Ljubljani, imamo Eleven i Launch Hub u Sofiji i Bugarskoj. Gledajte sad samo ta druga stanica kakve su ovoga razlike u uvjetima. Dakle, ZIP, za razliku od onih 4000 kuna malo prije što smo ih čuli, daje besplatan program. Nije više besplatan, bilo je prvih 6 besplatan. Ok, dobro, sad koliko naplaćuje? 3000 kuna, ok. Ali gledajte, najuspješniji program dobiva već 6 do 15.000 eura ulaganja. Na kraju semestra predstavljaju se danas 3 VC fondova, s vremenom će se taj broj povećati. I startupi koji se tamo nađu mogu očekivati nekakvih 100-200.000 eura investicije od tih VC fondova. ABC akcelerator daje 15.000 eura na ulasku, daje stan i hranu u Ljubljani i na kraju opet se predstavljaju VC fondovima. Eleven i Launch Hub od svojih novaca daju 10-20.000 eura na ulazu i opet potencijalnih 100-150.000 eura na izlazu svojih i predstavljanje pred VC fondovima tijekom tog semestra, tijekom tog programa. Dakle, kao što vidite, uvjeti se poboljšavaju sa svakim sljedećim korakom za startupe. I treća stanica, možemo je nazvati, to su nekakve akceleratori u Berlinu i Londonu ili Silicon Valley, gdje recimo jedan od primjera je jednog od Seedcampa, Seedcamp London, gdje 75% startupa koji ih pohađaju dobivaju Series A investiciju, to je nekakvih 1 do 4 milijuna dolara. Naravno, svakom startupu nije lako proći tu stepenicu. Seedcamp ne možete samo tako ući, morate biti izabrani, ali da bi bili izabrani, bit će vam lakše da prođete program broj 1, prvu i drugu stanicu, nego da direktno skačete na treću. Iako je nemoguće, nije nemoguće, vidjeli smo to na primjeru Farmer, ona koji je direktno došao bio u Seedcamp London, ali je puno lakše skakutajući iz jedne stepenice na drugu. Dakle, kako pomoći startupima? Imamo 2 smjera, to su edukacija i novac. Edukacija, naš cilj je onaj program koji smo vidjeli, predakceleratorski program, po uzoru na Founder Institute, osnovati otvoreni hrvatski program koji bi se vodio u 4 grada, Zagreb, Osijek, Rijeka i Split, zato ste vi Splićani ovdje da čujete ovo, 2 puta godišnje. Organizator bi bio e-student, jedna velika danas organizacija zagrebačkih studenata, njih ima oko 300 u toj organizaciji, sad ih je čak i 500. Programi provodili postojeći inkubatori. Danas u Hrvatskoj imamo 30 inkubatora koji su financirani od strane lokalnih zajednica, međutim, oni nemaju nikakve programe, nego jednostavno služi kao nekakvi co-working space-ovi. I bilo bi financirano cijela ta priča od strane Ministarstva poduzetništva i HAMAG-a, nas da smo upoznati već sa tim. I cijena otprilike, aproksimativno, bi iznosila nekakvih 1 milijon eura. A sve bi skupa bilo bazirano na platformi Founder Institute, koja je danas jedna vrlo iskusna
vrlo iskusni akcelerator koji se provodi taj program u 100 gradova svijeta i jedan je od prvih akceleratora u svijetu, nastao još, mislim, 2009. Zapamtite, ovih 1 milijon eura bit će vrlo bitno to da vam kažem na kasnije da vidite o kakvim se brojkama radi. Program bi se vodio kroz 13 tjedana. U tih 13 tjedana startupi bi se upoznavali sa nekakvom, pokušali bi odrediti svoju ideju, istražiti tržište, način monetiziranja, nekakve pravnu strategiju, tim, razvoj proizvoda, marketing i na kraju prikupljanje sredstava, odnosno pokušat ćemo ih objasniti kako uopće se dolazi do novaca i kako se dolazi do investicija. Na svakom tom predavanju nalazila bi se 3 mentora. Jedan bi bio uspješni strani poduzetnik, jedan netko od poslovnih anđela i jedan konzultant ili uspješni poduzetnik iz Hrvatske, koji bi istu temu obrađivali iz 3 različita kuta, a na startupima je da pokušaju sami zaključiti koji je put ispravan. Jer često puta možete naići na različite ideje, na različita mišljenja i od kojih ne moraju svaki biti u pravu. Dakle, sami startupi moraju zaključiti koji je put u stvari uspješan i točan, a upravo zbog toga imamo 3 različita stava, što kroz nekakve hrvatske, što kroz strane stavove. Pitanje je kako naći uopće 80 startupa godišnje. Dakle, jedan od puteva su studenti, postojeći studenti koji danas uglavnom se školuju za nekakve ove korporacije. Pokušali bi ih uvjeriti što je više moguće da promijene svoj način, svoju karijeru i krenu u startupe, u jednu novu industriju. A druga skupina startupa su u stvari izgubljeni startupi, odnosno startupi koji danas postoje, ali se nalaze na nama nepoznatim mjestima i saznemo za njih kroz različite evente i događanja gdje oni nemaju nikakve informacije uopće o tome šta postoji na tržištu i kako je uopće ono što smo vam rekli u onoj džungli. Oni su se negdje izgubili u nekakvom putu i ne znaju uopće kako i šta napraviti sa sobom. Naravno, oni sa vremenom uče neke stvari, iskusniji su od onih početnika i onda misle da u tom trenutku možda nije njima uopće, da nije za njih uopće to prolaženje nekakvog predakceleratorskog programa jer su već nešto naučili. Međutim, znate sami kako je sa stranim jezikom krenete učiti nešto kroz film, a niste nikada prošli nikakvu školu, onda u 3. godini krenete, kažete sami sebi, pa mogao bih početi učiti engleski od 3. godine, ali onda ne znate kako reći njen, njegov, njezin ili tako nešto. Jel? Dakle, neke osnove ste preskočili i onda ih nikad ne naučite. Zato mi smatramo da je bolje i te izgubljene startupe vratiti u taj predakceleratorski program. Drugi put, drugi znači paralelne ovoga stvari je novac, gdje danas imamo u HAMAG-u, već danas imamo nekako mećanje investicija. Međutim, ono što mi želimo je, želimo pojednostaviti cijelu priču. Znači, želimo pojednostaviti kroz certificiranje poslovnih anđela i mečiranje investicija od strane države. Da bi to pojednostavili, znači naš cilj je također kao i Turskoj, da bi se to odnosilo mečiranje 1:3, znači za svaki svaku uloženu kunu od strane poslovnog anđela, da država da 3 kune, a za jedan meč bio bi potreban certificirani startup i certificirani poslovni anđel. Certificirani startup bi bio svaki onaj koji završi predakceleratorsku fazu ili onaj koji uđe u bilo koji od akceleratora direktno bez preskakanjem znači te predakceleratorske faze, a certificirani poslovni anđel bi se certificirali od strane Crane-a kroz uvjete koje su, ja mislim, već poznati, možda će bolje Štetner izgovoriti ih, znači da ste već do sada imali 2 investicije u iznosu od barem 50.000 kuna. Prosječno ulaganje poslovnih anđela ne bi bilo veliko. Znači ono bi iznosilo otprilike 5.000 do 10.000 eura po startupu i na taj način bi država mečirala 15.000 do 30.000 eura, odnosno 1.5 do 2 milijuna eura bi bilo potrebno za taj oblik investicije. Ono što želimo, znači, startupima da postoji taban put, da im je prvi korak taj otvoreni hrvatski program po uzoru na Founder Institute, da im je drugi ZIP, ABC, Accelerator, Launch Hub ili 11, treći je nekakav Early Stage VC, dakle financiranje na kraju tog programa,
I četvrti korak im je Berlin, London ili Silicon Valley. Vidjeli ste one brojke, znači ABC akcelerator daje 15.000 eura, ZIP daje nekakvih 10 do 15 na kraju programa, odnosno u toku programa. Early stage VC-evi dolaze na kraju sa 100 do 150 tisuća. Ako ćemo mi kao poslovni anđeli investirati 5 do 10 tisuća eura i država nas mečirati sa 15 do 30, vidite da se to radi otprilike od 20 do 40 tisuća eura i da mi poslovni anđeli nemamo više šta raditi nakon otprilike ove faze. Znači, poslovni anđeli mogu investirati u startupe nakon prve završene faze ili u dogovoru sa ZIP-om, gdje imamo dogovor da u pola semestra se svi startupi predstave poslovnim anđelima i u tom trenutku ih možemo hvatati i investirati, jer nakon toga će već biti prekasno. Oni će jednostavno vrijediti, odnosno valuacija će biti toliko velika da poslovni anđeli više tu neće moći investirati. Dakle, sad sam izgovorio još jedno nešto što sam preskočio, jel? Znači, i sličan takav dogovor očekujemo i s ABC akceleratorom, gdje bi negdje u pola tog programa mogli doći i pregledati ovoga startupe i investirati u tom trenutku. Dakle, imamo danas, ja bih rekao, 4 uspješna primjera. Ima tih primjera i više, ali 4 sam izdvojio jer su stvarno posebni. Jedan od njih je naravno Mate Rimac, njegova zadnja valuacija je bila 70 milijuna eura, ja vjerujem da će nova valuacija biti još veća. Imamo Farmeron i Matiju Kopića koji drži 10% američkog tržišta. Imamo Damira Sabola, koji ima 20 milijuna downloada sa svojom aplikacijom Photomath. I imamo Repsli koji raste 10 puta godišnje. Dakle, to su jedni od 4 uspješna primjera, a naravno, kažem vam, ima ih još jako puno koje nisam navodio ovdje. I sad se vratim onim brojkama, znači 1 milijon za edukaciju i 1 do 2 milijona eura za mečiranje investicija. Otprilike očekivano ulaganje od strane države je 3 milijona eura. Očekivani uspjeh, znači mi očekujemo da bi, ako sve ispadne po planu, od onih 80 startupa, 8 startupa uspjelo. I tih 8 startupa svake godine, znači nakon 10 godišnjeg tog perioda, dobivali bi po 8 startupa ukupne vrijednosti 200 do 300 milijuna eura. Sad vidite koliko je to mala investicija u odnosu na krajnji rezultat. Cilj ove cijele prezentacije je u stvari da nam se pridružite. Dakle, ovdje ima novih potencijalnih poslovnih anđela. I Tomislav će vam podijeliti nekakve uvjete da pogledate o čemu se radi i ukoliko se zainteresirani, nastavit ćemo dalje u neko neobavezno druženje.